Postoje unutarnji i vanjski faktori koji dovode do depresije. Ja ću navesti osnovni razlog, a to je unos šećera u organizam. Sve što je više od jedne male žličice šećera dnevno dovodi do neutraliziranja B vitamina koji su neophodni za raspoloženje. Čokolada i kava, pripravci od kave, Coca-Cola, pića imaju enormne količine šećera. Oni stimulativno djeluju na organizam, ali kada završi njihov štetan utjecaj, naše stanje je gore nego što je bilo prije. Treba napomenuti to da šećer štetno djeluje na živce i da dovodi do zamućenja mozga. Isto tako, osobe koje imaju problema sa živcima ne bi smjele probati šećer čak ni u tragovima. Drugi razlog koji želim istaći je nedostatak fizičke vježbe i rada. Fizička vježba i rad su osnovni resursi koji mogu dovesti do iscjeljenja jer dovode da se osjećamo korisno, zdravo, ispunjeno, sretno. Ako zanemarimo ova dva aspekta, teško ili gotovo nemoguće da će doći do iscjeljenja. Ja obično kažem da svi koji imaju problema sa depresijom neka rade 12 sati na mješalici i brzo će se oporaviti. Drugi razlog koji želim istaći je zanemarivanje molitve u našem svakidašnjem životu. Kardiolog Randall Bird je napravio pokus sredinom 80. godina o utjecaju molitve na bolničke pacijente. Nasumce je odabrao 393 pacijenta, podijelio ih u dvije skupine. Za jednu skupinu se molilo, za drugu nije, po molitvenim skupinama. Kršćani su molili, dobili su imena i prezimena i za svakog pacijenta je bilo 6 molitelja. S tim da same sestre i liječnici nisu znali koja je skupina odabrana za molitvu. Kasnije u medicinskom žurnalu objavljeni su rezultati tog testa koji su bili prilično pozitivni. Studija je utoliko interesantnija zato što je dr. William Nolan, koji inače skeptik štiče molitve na bolničke pacijente, izjavio da bi pokus izdržao pomniju provjeru i da bi prošao na testu. Larry Doze je kasnije uzeo istraživati, pošto je pročitao članak takve slučajeve, i otkrio je preko 130 znanstvenih radova na tu temu koji svi dokazuju pozitivan učinak molitve na bolničke pacijente. Hranimo se zdravo, izbacimo kavu i šećer, ako radimo fizički vježbamo jednom dnevno, ako ne radimo fizički vježbamo dva puta dnevno, družimo se i molimo se sa drugim kršćanima, imajmo lijepa iskustva sa Bogom i bit ćemo najsretniji ljudi na svijetu.